Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Tračarske rubrike su ponovo u punom jeku. Jedna od najpopularnijih tvrdnji u posljednje vrijeme je navodna romantična veza između Barisa i Jagmura. Prema navodima, poznati glumac je pod utjecajem alkohola otvoreno izrazio svoje osjećanje na zabavi. Gledajući iza kulisa ovog incidenta, mislim da bi moglo biti mnogo više od pukog spontanog priznanja. Izjave očevidaca stvorile su efekat bombe u svijetu tračeva o slavnim ličnostima. Prema izvještajima, Baris Baktaš je tokom cijele noći gledao prilično veselo i energično. Međutim, tvrdi se da je, kako je noć odmicala, postojao emotivan i otvoreno govorio o svojim osjećajima prema Jagmur Yüksel. Za mene je najupečatljivija stvar ovdje to što su takve izjave obično izliv potisnutih emocija. Drugim riječima, možda se nešto drugo nakuplja. Prema navodima, Baktašove riječi su bile prilično jasne. Rekao je da više ne želi skrivati svoje osjećanje prema Yüksel. To je iznenadilo prisutna, a Yükselina reakcija ostaje nejasna. Neki izvori kažu da je ostala njema kao odgovor na ovo priznanje, dok drugi tvrde da je napustila mjesto događaja. Iskreno, za mene ova neizvjesnost čini incident još intrigantnijim. Njihove prethodne saradnje i intimne fotografije dodatno jačaju ove tvrdnje. To je uobičajena pojava u svijetu tračeva o slavnim osobama. Prijateljstva na setu mogu s vremenom razviti u različite emocije. Veliki pozdrav!